Bit će sve dobro, mama. Za sat vremena trebam izaći pred publiku i braniti čast dramske prvakinje nacionalnog kazališta. Kad ne bi bilo moje vjerne publike, pobjegla bih sad s ove pozornice na koju sam sama donijela sve rekvizite, čak i haljinu izrađenu vlastitim rukama. Imam 45 godina i danas slavimo moj mali jubilej. Puna 2,5 desetljeća rada pod jednim umjetničkim krovom. Čitam pozivnicu i pitam se tko smo u stvari ti i mi. Pozivamo vas na obilježavanje 25 godina kazališnog rada i 45 godina života naše Nere Glovacki, prvakinje drame našega kazališta, jedne od najboljih i najomiljenijih domaćih glumica, divi poznatoj po ulogama Laure, Medeje, Antigone, Gige, sestre Angelike, Bernarde, Katarine itd. Umjetnici okrunjenoj nagradama publike i kritike. Ponovno isti tekst. Godinama već koriste istu matricu, samo mijenjaju ime i prezime slavljenika. Istina lijepo zvuči, rečenice su odmjerene i lišene emocija, podaci, ogrlica slavnih uloga. Laura, Medeja, Antigona, precizno, pravopisno, točno, velika slova na vlastitim imenicama, sve na svojemu mjestu. A mala se, umetnuta, doimaju kao ukras, piše naša. Naša Nera, našega kazališta. Središnji trenutak koji pozivnicu pretvara u autorsko djelo. Trebalo je nešto dodati ispred imena i prezimena, da se ime ne osjeća jadnim ostavljenim. Umjesto da se koncentriram na ono što me čeka, u meni se javlja glas moje stroge učiteljice. Deco! Ispred jeseni stavite pridev, jasno, ispred snega isto tako, jasno, ispred majke neki posebni ukras, jasno, ispred bratstva i jedinstva isto tako, bome da je jasno. Ne može sastavak biti bez ukrasnih prideva, jasno? Dok je zapovjedala, tresli su se kameni zidovi naše male otočke škole. Naše. Ili to u stvari posvojna zamjenica? Nije ukrasni pridjev, kao što neki misle. Nisam sigurna. Opet ne znaš vrste reči, jasno? Kaži, šta je kao vrsta reči otac, jasno? Drtala je moja učiteljica. Sudionica narodno-slobodilačke borbe i povlačila me za kosu. Pramenove iznad uha vukla je do klupe ispred moje. Tata, ne znam, odgovarala sam uplašeno. Otac, zapovedila sam, jasno, derala se partizanka. Otac, imenica. A imenica je otišla od nas, odgovarala sam u strahu. Školski drugovi i drugarice smijali su se, vrištali. Možda je otac, tata, čača babom na odlasku i rekao: naše dijete, našu Neru, ostavljam tebi, ženo. Ostavljam vam i svoje prezime. Pišite ga velikim početnim slovom. Biće vam lakše ako se prezivate kao ja. Ja sam ipak netko, a naša je mala lijepa na mene. Možda postane glumica. Čućemo se. Moram se posvetiti svojemu režiserskom poslu. Obitelj koči moju kreativnost. Meni trebaju trza i nemiri, i titra i fortunali. Umjetnost ne trpi utihu ili bonacu. Svejedno je ista je vrsta riječi. Samo što je utiha nešto profiljenije. Umjetnost ne podnosi objed točno u podne. Nedjeljna druženja sa svojitom i rođendansku tortu s orasima i čokoladom. Otišao je. Time je obilježio moj polazak u školu. Za 2 godine oženio je glumicu, lijepu kao on. Režirao je po njezinoj mjeri i Lauru, i Medeju, i Antigonu, i Gigu, i sestru Angeliku. Bićeš i ti glumica, ponavljala je moja mama. Plela mi je pletenice i ljutila se na partizanku koja je ulogu bolničarke Radojke dodijelila direktorovoj ružnoj čeri, a ne meni. A na privredbi je bio i sam drug sekretar. Mogao je zapaziti njezinu malu i dati joj jednoga dana stipendiju. Školovati je iz fonda za
a darene džake. E, bit ćeš i ti glumica i glumit ćeš Neru. Mama je voljela čitati Zagorku. Otac je prezirao sladunjave priče o ljubavi i povijesti, opirao se mojemu imenu. Strahovao je da će jednoga dana kolege iz struke prepoznati po čijem je književnom liku njegova kći dobila ime. Ipak je popustio svojoj ženici. Lijepoj kao što mogu biti lijepe članice amaterskih kazališnih družina po malim mjestima naših otoka. Na koju se, onako iz nemira, zalete ugledni režiseri. Skromnoj družini slože predstavu, ona im plati ljetovanje u skupom hotelu, potom se oni oduže tako što najputenijoj i najtalentiranijoj obećaju transfer u pravo kazalište. Usput joj naprave dijete, možda se u pauzama između dvije probe i zaljube, kao što se zaljubio i moj otac u otočku Hekubu. Oženio ju je čim je rekla da je trudna. Činio je to zbog nje. Zaprosio ju je, rekavši joj kako to njemu ništa ne znači. Režiserski je to. Meni ženitba ništa ne znači, činim to zbog tebe. Daleko bolje zvučalo od rečenice prosim te, želim baš tebe za svoju ženu. To bi suše podsjećalo na Zagorku i njezine romane. U njima su muškarci govorili jasnim rečenicama. Moj otac, moj tata, svojoj Hekubi dodijelio novu ulogu, ulogu svoje supruge, koju će između dvije predstave zvati svojom ženicom. Bila je u tom trenutku najkvalificiranija za nju. Ulogu trudnice mogla je odigrati bez dodatnih kostimografskih zahvata i rekvizita. I skinuo je predstavu s repertoara kad mu je glavna ženska uloga počela ići na živce. Nije se više javljao i nije pitao za naše dijete. Čitam ponovno, još uvijek ne vjerujem, a 47 je minuta do podizanja zastora. Pozivamo vas na proslavu 25 godina kazališnog i 45 godina naše koji je ukrasan, krasan, ukras. Ono što ne čuješ i ne ponavljaš, sklon si zaboraviti. Ponovno mislim na učiteljicu, da mi je samo razumjeti kako sam se baš nje sjetila nakon svih ovih godina i to u ovom trenutku. Ne znam koja je to vrsta riječi, jasno, drugarice učiteljice. Niste nas učili da postoje lažne riječi, da za njih nije važno kojoj vrsti pripadaju. Valjda je trebalo prvo pitati je li riječ lijepa i je li istinita, a tek onda je li ona glagol ili prilog, ili zamjenica kao ova naša. Jasno, drugarice, ja sam od onih koji su pokušali odabrati zaborav kao najbolju zaštitu. Faktor 50 zaštita od zraka djetinjstva, faktor 50 zaštita od ignoriranja struke, faktor 50 zaštita od muževljenih preljubljeničkih izleta, zaštita 50 od žena koje mojim životom pune svoja suha usta i učvršćuju naša. Sad sam njihova. Naša na pozivnici povodom obilježavanja neke obljetnice. Naša. Nisam bila prije nekoliko tjedana kada su mi rekli da sam prestara za jednu, a premlada za drugu ulogu i kad su mi, samo da šutim, ponudili ulogu s ukupno 3 proste rečenice. Ukupno u trajanju od 20 sekundi. I to u trenutku dok se mlada glumica isklesana najboljim delijetom svlači metar ispred prvog reda. Sve u skladu s našim tradicionalnim običajima. Naša kultura ima snage priznavati vrijednosti i slaviti samo uz obljetnice. Nije je teško hvaliti ni u trenutku kada se umjetniku dijagnosticira teška, još bolje neizlječiva bolest. Hvale oni koji se već vide na ispražnjenom mjestu. A kako te hvale u ispraćajnim govorima? Naša najbolja, naša neponovljiva, naša diva, naša... Što je dublje spuštaju u ilovaču, to je sve više naša. A kada bace laticu ruže, odahnu. Naša će od sada biti samo leksikonska natuknica.
bude li imalo sreće, urednika će se moći nagovoriti da je dodijeli koji redak manje, jer zauvijek naša više se neće moći pobuniti, neće moći otići na kavu u urednički kabinet i zatreptati okicama. Jedan treptaj, jedna riječ hvale u leksikonu više. Naša Nera Glovacki. Isti zarez, isti tip slova kao prije 5 godina. Možda su samo Gigu prije 5 godina naveli ispred Medeje, ne sjećam se, dodati nisu imali što, jer u posljednjih 5 godina za Neru nije bilo prave uloge primjerene njezinim godinama. Pozivamo vas na obilježavanje 20 godina kazališnog i 40 godina. To je zvučalo ipak bolje, toga se baš dobro sjećam. Bila sam 5 godina mlađa, a 5 je kao vrsta riječi broj i imala sam manje bora. Možda nešto više od 5, a manje od 3 puta 5. Sad imam 10 puta 5. Smijela sam se ispicijentici koja je krišom čitala literaturu o menopauzi. Bila sam uvjerena da će mi najvažnija glumačka životna uloga tek biti dodijeljena i da nikada neću zbrisati znoj s lica kao sada gazom. Ona najbolje upija. Kosa mi nije sjedila. Časopisne stranice o ženskim borbama s celulitom preskakala sam. Ja, Nera, najslavnija glumica u našemu, ne baš tako malom gradu, za kojom se okreću ravnatelj gimnazije, saborski zastupnik, predsjednik lovačkog društva, rukometni golman i predsjednik uprave gigantske tvrtke u stečaju. Kakve bih ja veze mogla imati sa narančinom korom i gubitkom Q10 do samo prije 5 godina? Svojim imenom i uz ovu vašu novu obljetnicu podupiremo vaše mjesto na nacionalnoj kazališnoj sceni. Baš je tako pisalo na dopisu koji mi je uputila mlada menadžerica mojega vjernog sponzora. Učinila je to i ovaj put nakon molbe koju je u moje ime imitirajući moj potpis poslao moj suprug. Plaćaju papir i tisak i lektora, a ja im dopuštam da uz Neru Glovacki prešućuju ulogu i Grofice Dolički, ulogu iz danas najgledanije televizijske novele s naših prostora. Zemalja u regionu, kako bi rekli naši političari na nekom neutralnom europskom terenu. Zbog nje, sapunice, grijeh je umrijeti u proljeće. Izgubila sam ljubav struke, ali sam dobila ljubav publike i sigurnost da mi na placu neće ubaciti pokoju trulu jabuku. Mama bi, da je živa, bila ponosna, bila bi sigurna da se slava imenom prenijela sa Zagorke na mene. I hoćete li se ipak udati za Lea, Grofice? Možete nam izdat kak će se Leo riješiti ljubomorne bivše žene? Ili se meni dobro čini, kaj mislite, kad razmišljate da se sestra sa Leom pomirila samo da zezne vašu vezu? A zakaj se malo više vi ne zauzmete za svoje pravo? Pa vi ste em lepši, em boljši. Ne budete valjda sad nasili na tu prevaranticu. Jasno je da ona njega hoće najzad. Sam kaj se ne mre složit s činjenicom da ju je zaboravili, da se više ne oblizuje sa njenim dugim štrkljavim nogama. Skoro da su joj se spojili gležanj i nos, ko je to vidjel. Možda neke od njih koje me zaustavljaju na ulici i postavljaju takva pitanja i dođu večeras. Možda su preko nečakinje, kume ili susjede dobile besplatnu ulaznicu. Možda su popodne žurile frizerki i nevješto opisivale frizuru nalik mojoj, dok je u njihove viklere ulazila božja zraka. Prava nagrada istinskom glumcu skrivena je u viklerima tih žena, iskrenih obožavateljica, a ne u glavama akademika. Bilo bi mi drago da su one večeras jedini gosti, obožavateljice serije uz koje se odmaraju od poreznih špijuna, razmažene djece, bahatih političara i šefova koji svakoga mjeseca podižu normu i tješe, zaključuju kako nisu osamljene u nadi. I ljepotica s ekrana, baš kao i ona ispred njega, vjeruje da će taj njezin ove iste noći stati pred svoju zakonitu i reći joj: volim drugu ženu,
odlazim k njoj. Ali to se ne događa. A ona, naivka, vjeruje i dalje se nada. Dok njegov jedinac ne pođe u školu, dok jedinac ne završi osnovno, dok se mali ne upiše na fakultet, dok tata malom ne kupi garsonijeru i dok stari malom ne pronađe zaručnicu iz dobre obitelji, s dotom vrijednom pažnje curu, koja će mu roditi nasljednike i odgojiti ih po istim pedagoškim priručnicima. A onda preko noći to njezino veliko muško shvati da je prestaro za promjene. Mucaste karirane papuče kaki boje, s metalnom kopčicom, ne da mu se prenositi u drugi stan, a i zakonita je kostoboljna. Puno bolje razumije da mu stopala moraju neprestano biti na toplom. Kožne markirane, mladenačke, kakve mu kupuje žena, njegova života, nisu više za njegove godine. U njima mu trnu pete, ne osjeća ni palce, a i s majkom svojega djeteta živi od prve godine studija. Više od polovine života. I što će u ostalom reći ljudi? Ali njih, koje svoje živote gledaju u životu grofice do lički, večeras neće biti. Njihove nečakinje, njihove kume i susjede nisu dovoljno važne persone u ovome gradu i ne mogu ni sebi, ni rođakinjama, prodavačicama s placa osigurati slavljeničke ulaznice. Dok se podigne zastor, eto za 33 minute, sve će one jako premorene odlaziti na spavanje. Prokomentirat će zadnji potez svoje mile grofice i prebrojiti sitan novac za prve jutarnje kupce. A u dvorana će sjediti druge i tiho se došaptavati. Ostarjela je 5 godina. Vidiš, ne može više sakriti salo oko struka. Muž joj još uvijek savršeno izgleda. Ne vjerujem da je sama napisala tekst. Potrošila se u sapunicama. Nije joj to potrebno bilo. Što joj sve vrijedi kada nema svoje dijete? Nije smjela pristati na onaj intervju o kazališnom svijetu. Poslije predstave, oblizujući se uz sponzorske kanape, dozvat će me u svoj krug, priljubiti svoje lice uz moje. Poljubit će zrak. Čestitam, ljube. I tepavim glasićem mediti. Kako divno izgledaš, mlađe, puno nego prije 5 godina. U čemu je tajna, ljube? Kako održavate liniju i taj fantastičan struk da čovjek ne povjeruje. Bome, suprug teško može pratiti tvoj šarm. Divno, divno, toliko talenta za pisanje. Nisam znala da ga imaš u toj mjeri. Pa genijalno. Nisu djeca sve. Ne žali. Ti si sebe dala svima nama. Hvala ti, ljube, na tome. Onaj intervju, bez dlake na jeziku, svaka čast. Trebao je to konačno netko jasno reći. Za razotkriti te klanove. Herojski, bome, čestita. Stoje jedna uz drugu. Nišu blago kukovima. Sve nalik jedna drugoj, a on, moj uglađeni muž, u sredini. Jedini muškarac u njihovom društvu. Ponosan dok im prilazim. Ne jede ništa da se ne ufleka. Mirisan dotjeran, nageliran spugetom bijelih ruža. 25, a ne 45. Poštuje glumačku, a ne životnu obljetnicu. Glumačka je jeftinija. Jedna ruža, 10 kuna. 20 ruža. Koliko košta 20 crvenih karanfila ako jedan košta 10 nera? Komentiram u sebi. Vokati, vokati, drugarice, učiteljice. Ne smijem reći glasno. Da li ti je jasno? Jasno je da ti nije jasno. 200 dinara, nera. 200, povlači me za kosu. 200 kuna manje za buket što slavi karijeru. Crveni karanfila više nema, sad su bijele ruže. 25 ruža, svaka 10 kuna. A jasno, drugarice, učiteljice. Nije jasno o kakvim kunama govoriš, Nera. Zar su drugovi dozvolili neke kune? Da je maršal živ. A možda i nije riječ o smanjenju troškova. Možda je 25 ruža još jedan znak njegova odnosa prema meni.
Moj psihiš sad bi komentirao kako je mojemu milome suprugu važno isključivo moje javno ja. On u meni već 6 godina gleda ženu s pozornice. Dao mi je ulogu. Želi uza se imati ženu za kojom se okreću njegovi kolege. Želi gledati kako skaču sa upaljačima na moju tanku cigaretu i bore se oko toga čijemu ću je plamenu približiti. I pali se i sam postaje duhan opora muškog mirisa i usitnjuje oči, širi ramena, podiže perje. Samo se vi trudite, ona je moja. Smiješi se pobjedonosno. I bolja je i slavnija od moje bivše. I mlađa 10 godina. Neka svi vide s kim sam ja sada. Nek vidi prepotentna glupača koga je ona nogirala. Da joj netko isključi blesimetar, ne bi znala reći ni dobro jutro, dragi gledatelj. Nek se prži dok najavljuje prilog o Nerinoj uspješnoj predstavi. Nek se češe ispod stola i štipa celulit na bedrima. Nisam joj se mogao bolje osvetiti. Ona se usudila mene nogirati. Ona se usudila meni prijetiti da nakon razvoda više neću biti medijski zanimljiv. A ja uspio sam postati prvim mužem jedne Nere Glovacki. I ima me po ženskim žurnalima 3 puta, ma šta 3 puta, 6 puta više nego kad sam bio s njom, umišljenom urednicom Jutarnjih vijesti. Neka sad guska vidi kako se odjeva jedna Nera Glovacki i neka se pita tko to sve plaća. Škrtac poput mene, možda. Njezine optužbe ne drže vodu. Istina. Moj muž podržao me kada sam mu rekla da bih rado napravila monodramu. Poslušao je pažljivo i nije rekao svoje uobičajeno, čemu ti to govoriš, ljubavi? Ni njemu nije bilo drago što posljednjih godina za mene u matičnom kazalištu nema prave uloge. Istina, slava i novac dobiven od sapunica godili su mu. Oročavao je svaku novu isplatu honorara, stavljenu na svoje ime. Meni je osiguravao punomoć. Objašnjavao mi je razloge zbog kojih čini baš tako. Nisam razumjela i nisam ga pitala o čemu on to govori. Međutim, bojao se gubitka imidža velike glumice. I svojega u istom kompletu. Sama ćeš napisati tekst. O čemu ti to govoriš? Jasno, nemam ništa protiv. Dapače, dramski pisci traže visoke honorare za takve stvari. Pa možeš ti to, ljubavi. Ponosim se s tobom, ljubavi. Koliko ćeš samo smanjiti troškove, ljubavi? Zanimalo ga je samo hoće li i njega biti u tekstu i hoće li mu poslije baš svi zavidjeti. A o čemu ću sve govoriti publici 50 minuta, nije pitao. Izostalo je, o čemu ćeš ti to govoriti? Puknut će svi od ljubomore, spucaj ih, ljubavi. Koga? Nije naglasio. Pokaži tko smo, ja ću se pobrinuti i za sponzore, i za dvoranu, i za novinare, za sve, ljubavi. Mogli bismo od zarade poći na krstarenje, ha? Što misliš? Nemoj samo trošiti previše na scenu i kostime, važna si ti, tvoj talent. Znam da ti je želja ući na kruzer. Slikat ćemo se i prodati časopisu, pa nek puknu. Tvoj mužić priuštit će ti ono što zaslužuješ. Ne bi pošla. O čemu ti to govoriš? Moramo biti bolji od drugih, ljubavi. Nisam otkrila o čemu želim govoriti. Ja sam svojih 45 godina života i 25 godina kazališnog iskustva. Ja, mala, lijepa otočanka, odrasla bez oca, bez oca o kojem sam počela saznavati, tek kad su me na prijemnom ispitu upitali, a jeste li vi u nekoj rodbinskoj vezi sa Lovrom Glovacki? Imenica otac otišao je kad mi je bilo 7. Jasno, drugarice učiteljice? Mami sam to prešutjela, ona je vjerovala da se komisiji svidjelo moje ime. Nera, da nas je Bog nagradio jer sam za prijemni ispit odabrala njezinu Hekubu. E, sad ćeš, mili moj, dobiti odgovor na pitanje o čemu ja to govorim. I pitaćeš se koja je vrsta riječi kruzer. Prvi ću put kapetaniti našim brodom 50 minuta, onoliko koliko je potrebno trajektu da od kopna stigne do mojega otoka. Plovit ću za javnost baš onako kako ti voliš. I plovit ću za samo 20 minuta.
Majka mi je ostavila singericu, bakinu. Sirota moja majka. Cijeli život čekala svojeg režisera da joj se vrati. Izrezivala je slike njegove žene, glumice i šila si haljine nalik njezinima. Dok je rezala tkaninu, govorila je: i moja će Nera biti glumica, uspješnija i veća od te drolje. E, mila moja mama. Kad je umrla, bila je stara kao ja sada, 45, rak dojke. Koja ironija. Zlo na grudima koje je dodirivao samo jedan muškarac. Pomogla sam joj otkopčati grudnjak. Bradavice su joj bile sitne i nježne kao u djevojčice. U sekundi sam se postidjela svojih grudi. 20 godina mlađe, a opuštenije. Nisam tada ni slutila ono što su one već dobro znale. Njihove bradavice nikada neće zadojiti dijete. Udaću se sa 39. Moj će muž tada imati 49 i reći će mi da je prestar da bi postao otac. Optužit će bivšu koja se zbog karijere voditeljice jutarnjih vijesti odrekla majčinstva, a tako presudila i njegovu očinstvu. Povjerovat ću mu, a onda ću u drugoj godini braka među njegovim kravatama pronaći liječničke nalaze stare 15, 12, 10, 9 godina. Pokretnost spermija 0,00001. Dijagnoza neplodnost. Odabrat ću mu najprikladniju kravatu za odijelo koje će odjenuti na otvaranje izložbe europskih modernista. O nalazima mu nikada ništa neću reći. Ipak, poželjet ću to učiniti u trenucima kada na kulturnim događanjima susretnemo njegovu bivšu, a on kroz proculanske navlake procijedi karijeristička kučka. Poželjet ću je braniti vrijeđajući njega. Mr. Bond, 0,00001. O čemu vi to govorite? Bivšu sam tada osjećala jako bliskom. I bile smo donekle slične. Imale smo i ona i ja muževe koji su na pozivnicama što smo dobivale na svoje ime bili ona druga osoba. Pozivnica vrijedi za dvije osobe. A ta druga mogla je biti bilo koja druga osoba. Nas dvije imale smo i muževe koji ne mogu postati očevima. U stvari imale smo jednog našeg istog muža. Bolnička kabina zaudarala je na ženski znoj, na strah, suze, kajanja, osude, brige, na vodu u kojoj su tjednima stajale ruže. Mama je imala grudnjak na ružičaste i žučkaste cvjetiće, moj. Nagovorila sam je da to jutro stavi baš moj, mladenački. Vjerovala sam da se u takvom ne može šepuriti rak, da će ga cvijet prekriti i uništiti, da će potom na njega sletiti pčela i raznijeti ga daleko na neke žene puno starije od moje mame. Ma ne moraju biti ni starije, samo neka nisu moje mame. Vjerovala sam da je kržica istrčala izvan površine da dozove tog maminog muškarca. Na tome mojemu bezosjećajnom ocu, čije režije raznježuju srca otmjetnih žena diljem Balkana, kaže da se žena može umoriti i od čežnje i umrijeti od nje, da je u ženskim dijagnozama rak najčešće sinonim za uzaludne i bolne ljubavi. Napustila me za 6 mjeseci. Na sprovodu sam nosila naš cvjetni grudnjak. Bilo je strašno vruće. Srpanj na otoku. Turisti koji kamerama snimaju pogrebnu povorku kao da su došli u zoološki vrt ili u ratom opustošen grad. Na njima je pusto, štiša i brže se prašta. Kroz crnu haljunu nazira se cvjetni grudnjak. Kakvog toga ima smisla? Grad te pokvario, rekla mi je ujna. Zaboravila mi je reći, primi moju sućut. Nero, nažalost, mama je došla prekasno. Znaš da bih ja sve učinio za tebe i nju. Tješio me liječnik, zaljubljen u moje mladenačke uloge. Njegova žena dodala je kako sam jako mršava. Majku sam ostavila u grobnici koja gleda na more. Da čeka svoga režisera. Koga jednoga dana amaterska družina pozove na neku svoju obljetnicu. Možda položi na grob nezaboravak. Karanfil, bijelu ružu, ljiljan, geranium. Neki cvijet koji se spominje u predstavi koju trenutačno radi.
Na pozivnicu su zaboravili napisati i uz 20 godina smrti njezine majke. Pozivamo vas na obilježavanje 25 godina kazališnog rada i 45 godina života naše Nere Glovatski i 20 godina smrti otočke Hekube, prve zakonite žene slavnog Lovre Glovatskoga i majke glumice Nere Glovatski. Samo da vidimo toaletu koju je kostimografkinja odabrala za sebe. Sve je to on osigurao svojim biznisom. Čujem li to ljubomorne koze kako već brbljaju? Osjetim i njegov parfem, ali ne čujem da im on odgovara. Sama je sašila kostim. Jasno. Uz njegovu podršku. Pun ti ormar maminih haljina, mogla bi nešto prekrojiti od njih. Moda se uvijek vraća na staro. Svidjela mi se njegova ideja. Navući na sebe maminu biografiju. On, naravno, moj miresan muž, poslovni čovjek čije kamate kredita premašuju mjesečnu dobit, kaže li se to tako, u tom je prijedlogu vidio smanjenje troškova. Otkrio je još jedan moj talent, meni samoj. I tražio je da mu na tom budem zahvalna. Možda je pomislio da će nam uštedom na haljini moći priuštiti bolji šampanjac na kruzeru i da će ga u sekundama dok čašu prinosi usnama snimiti domaći televizijski snimatelj za jutarnje vijesti što ih uređuje njegova bivša. Nije ništa rekao, nije me ni zanimalo. Otvorila sam ormar, izvadila nekoliko maminih haljina. Onu koju je nosila na vjenčanju, a nije nalikovala vjenčanici. Drap s čipkom izrezanom s bakina lancuna. Onu s moje prve pričesti koja je podsjećala na haljinu Jacqueline Kennedy, onu usku haljinu s proslave 30. rođendana koja je vjerna kopija haljine Jacqueline Onassis, kostimić koji je nosila na dan moje promocije. Bila je ponosna kad nam je prišla tajnica akademije i rekla: "Lijepa si na majku." Zasmetalo ju je kad je ista tajnica dodala: "A tatina ti je žena. Baš sam je nedavno gledala u Beogradu. Ko sestra blizanka one žene u američkog ubijenog predsjednika. Oprostite, gospođo, mislim da je i ona umrla." Odmirila je mamin kostim, bio elegantan, prljavo ružičast, opšiven trakom, tamnijom, kakav je često nosila Jacqueline. Nije važno više čija, Kennedyjeva, Onassisova ili Glovatskijeva. Izostalo je samo tanjičino: "A nekako predosjećam da biste i vi uskoro mogli umrijeti." Uzela sam i pidžamu u kojoj je mama umrla. Ona nije ni na čiju podsjećala, samo na smrt mlade žene. Počela sam izrezivati rukave, odvajati džepove, skidati dugmad. Našivala sam, štepala, heflala, isprobavala, spuštala ajnere. Komadić jednog platna slagala sam uz komadić drugog. Teoretičari bi rekli da sam učinila patchwork. Podloga, pidžama umire. Kao u crnim pričama hrvatskih fantastičara. Rekle bi to glasom papige i ne bi se pitale o raspoloženju one čiju odjeću gužvam, preokrećem, protresam. Da bih je uskoro škarama pretvorila u krpice, u djeliće koji se dobro uklapaju sa drugima. Po uzorku, po kvaliteti materijala. Preslagivala sam mamin život i šila svoj. Ništa nije bilo drugčije. Drugčiji je bio samo privid. A majka sada leži, gleda u more. I vjerojatno doziva buru koja će prekinuti promet. Možda će barem okriviti nju, što on ne dolazi. Bura 70 čvorova, trajekti i katamarani prema otocima ne voze. Priopćava jutarnjim vijestima njegova bivša. I sjeća se kako ju je njezin bivši, a moj sadašnji, pohotno uzimao za komandnim mostom jednog katamarana kojim su od Dubrovnika plovili prema Skradinu. Sami, njih dvoje. Bila je bonac, a njezine su se pjegice na nosu množile kao što će se uskoro množiti njezini ljubavnici za koju on nikada neće saznati. "Mama, je li ti hladno? Sama si?" Kako da joj kažem da sam i ja sama i da je i meni isto hladno i da mi lijepo pristaje naša haljina i da singerica još uvijek dobro štepa? Kako da joj kažem da mi ide na živce moj otac koji se načet Alzheimerom sjetio da ima i mene? Javili su mi to iz nekog doma za nemoćne starije osobe. Kažu da je elitni
izgrađen na obroncima gore s pogledom što puca na Dunav. Ne, neću joj reći. Reći joj da me ne žulja naš grudnjak i priznaću joj da su cvjetići na njemu već odavno isprani. Samo da ne čuje moj mili muž i ne kaže: o čemu ti to govoriš, onaj prokleti ofucani grudnjak, njega ćeš staviti na premijeru. I da mi se onda digne na tebe. Užas, muškarac treba izazov. O čemu ti to govoriš? Grudnjak za sreću, glupost, idiotarija. Zato i ne dobivaš prave uloge. Prave pičke nose, pušapa, ne pamučne bez žice i bez spužve. Nikoga briga za talent, treba se ponašati kao prava treba. Visoke pete, uske traperice, kratka majica. A ti? Mama, ne brini. Biću dobra večeras. Izmolila sam našu molitvicu. Nije važno, mama. Muž će biti zadovoljen. Nemoj krcati scenu. Minimalizam. Samo me pusti s tim tvojim zavjesicama i čipkicama, namještajem koji ima priču. Poslušala sam ga. Jedva je pristao da iz stana iznesem ogledalo svoje none i donesem ga na scenu. Nisam mogla jedino bez ogledala. Sama sam ga spustila s četvrtog kata, bez lifta. Kupljeno je negdje u Italiji, neposredno poslije onog rata. Nono ga je nabavio za svoju ljubljenu fanicu, majku moje majke. Za njezin 28. rođendan. Ogledalo sam sama, umotala u deku, u ćebe drugarice učiteljice. I ukrcala u prtljažnik. Vozila sam pažljivo kao što mi je moj dragi muž savjetovao. Znao je koliko zrcalo. Moj muž koristi riječi standardnog jezika. Stoji na tržištu antikviteta. I da bi se u kriznim vremenima moglo dobro prodati. Ne dao Bog i manjeg zla. Biće zadovoljan sa scenom. I ovaj put čula sam ono o čemu je govorio. Slijedila sam njegov konceptualni minimalizam. Priču o gledalu jednom sam mu prigodom ispričala. U skraćenoj verziji. O čemu ti to govoriš, ljubavi? Rekao i okrenuo se u postelji na drugu stranu. Sljedećeg jutra iznijela sam ogledalo iz naše spavaće sobe i dala mu u biblioteci novu ulogu. Ipak sam ja naslijedila i očeve režiserske gene. Dajem katkada uloge da bih se spasila i izdržala život. Stvaran, zbiljski, bez pozornice. Od te noći stajalo je kao ukras u našemu, pardon, njegovomu stanu. Stan je kupio 4 dana prije našeg vjenčanja. Nije želio to učiniti 4 dana poslije vjenčanja. Da ne pokvari medeni mjesec dodatnim obavezama. Bankom, potpisima, bilježničkim uredima, katastrima i gruntovnicama. Tlaka. Stan je odabrao po mjeri velike glumice. Prostran u elitnom dijelu grada, s puno svjetla. Jedan od onih što ih zovu pametnim stanovima. Ipak, uknjižio ga je na svoje ime. Pametni stanovi znaju dati kupcima i pametne savjete i znaju koji će kupci imati, a koji neće imati djecu. Za svaku sigurnost, rekao mu je daljinski upravljač. Nisam razumjela o kakvoj se sigurnosti radi. Pa nisu stanovi bespomoćna čeljad koja će pobjeći ako nemaju sigurne tjelohranitelje. One noći, nakon uspješne proslave obljetnice, da, bilo je to prije 5 godina, željela sam u spavaćoj sobi nastaviti s istom atmosferom. Željela sam da me moj muž i dalje obožava kao što me obožava na slavljeničkom domjenku, da me uzima pogledom i da u zraku presreće poglede drugih muškaraca u dvorani. Svlačila sam se pred ogledalom, polagano, pravila pauze, okretala se prema njemu. Činilo mi se da mu je lice uzbuđeno od iščekivanja. U sekundi, kad sam ostala po svema naga, glasno je, preglasno, glasom prepunim razočaranja, izgovorio: o Bože, kako si se udebljala, pa vidiš, to se večeras nije primijetilo, sruk ti se, gospode, izravnao s kukovima, što činiš od sebe, nera? Rasplakala sam se, prekljela ručnikom i otrčala u kupaonicu. Kad sam se iscrpljena razočaranjem vratila k njemu da ga upitam ili stvarno tako mislio, ili sam ja ponovno nešto pogrešno shvatila, on je već spavao. Hrkao je, tiše nego inače. S
spominjao je i neko žensko ime, nerazgovjetno, ne znam čije. Znam samo da nije bilo moje. Legla sam do njega, odmaknula svoj jastuk do ruba kreveta i zaronila lice. Zamišljala sam svojega nona kako dolazi k staklaru i pita imaju li ogledalo koje širi, deblja, da ga kupi za svoju bolesnu ženu koju svakoga dana tanji tuberkuloza. A tek će navršiti 28. I izvadili su iz okvira pravo i stavili lažno da se u njemu njegova fanica ogledava i tješi kako joj ne odlaze kile. Da vjeruje kako se dok je brala još zelene masline samo malo nahladila i da će s proljećem opet biti kao prije. Moju priču o ogledalu moj je muž zaboravio. Hoće li se za nekoliko minuta prisjetiti barem jednog detalja? Možda hoće, možda neće. Možda će. Sve češće plaća. Bojim se da ću i sad plakati 9 minuta prije početka. Da nisi bila takva, udala bi se prije. Ne bi čekala na mene. Maštaj na pozornici, ne maltretiraj mene. Pusti me s mirom. O čemu ti to govoriš? Sve mi češće ponavlja moj muž. Rečenicama koje visinom nadječavaju jedna drugu. Nerijetko prošapućem. A što mi je to trebalo? Hoću svoj mir, svoj mali stan i gazdaricu koja me budi mirisom kave i čini to glasom moje majke i ne naplaćuje postanarstvo. Ljeti odlazi u moju kuću na otoku, pa u tom raju priča kroz cijelu godinu. Sjećanjem lakše podnosi gradski smog, magle, hladnoću. Do sljedećeg ljeta, govorim jedva čujno, da me on ne čuje, da mi ne zamjeri, da odnos ne postane još lošiji, da se ne prenese i izvan zidova stana, da oštećenje na mostu ne bude preveliko i da zbog toga jednoga dana on ne zaključi kako bi se most morao potpuno srušiti. Ja to ne bih podnio. Lažem sam u sebe kad šapćem. Što mi je to trebalo? Hoću svoj mir, svoj mali stan i tako dalje i tako dalje. Zašto kazuješ ono što ne misliš, Nera? Pionirke su zadužene govoriti istinu i samo istinu. Jasno? Jasno, drugarice učiteljice. Spavam sve lošije, postajem osjetljiva. Reagiram na svaki njegov hladni pogled. Sve teže podnosim njegova noćna ignoriranja. Već mjesecima ne pitam o čemu se radi. Jasno mi je da će na svako pitanje odbrusiti. Smiri hormone, nisam ti ja kriv za valunge. S bivšom nikada nisam dolazio u takvoj situaciji. A ti si jednostavno teška osoba. Zbrajam večernje svađe. Provokacije, nepotrebne incidente kojima on osigurava pravo na povišen ton i lupanje vratima, napuštanje stana na sat, dva, tri, sve češće i do ponoći. Ušuljava se u spavaonicu. Ja duboko dišem, glumim kao ni u jednoj predstavi. Struka bi me nagradila glumačkim Oskarom. Izgovaram rečenice novih nastavaka sapunice. Zbog izbora teksta, ista bi mi nagrada ubrzo mogla biti oduzeta. A ja ne bih imala dovoljno novca za dobre odvjetnike i oteto mi nitko ne bi vratio. Upravni odbor sastavljen od velikih stručnjaka s doktoratima znanosti likovao bi nad svojim postupkom. Uspjeli su pred zakonom zadržati dignitet struci. Glumice bez dara izvele bi jedna drugu na kavu. Za tu prigodu možda čak i sa šećerom. Moj muž uvjeren je kako ja sanjam svoj posao. Ne osjeća da sam budna, da su mi samo oči zatvorene. Samo zbog toga da ga manje vidim, ali bolje prepoznajem. O mojemu noćnom recitiranju priča na domjencima uveseljava žene u svojoj blizini, ističe svoju tolerantnost prema osobi posvećenoj isključivo umjetnosti, ali ne govorim da noću u našoj ložnici postajem grofica do lički. Pravi se da ne zna iz kojega komada preuzimam noćne sanje. Radije će pristati na ulogu neobrazovana supruga. Damama će samo reći, ne mogu se ovaj tren sjetiti, to prosto, neki klasični predložak. Nasmijat će se kada ga budu pitale prati li i on sapunicu grijeh je umrijeti u proljeće. Zatajit će im da svaku epizodu odgleda u redovnom, ali i u repriznom terminu. Neće im reći kako je ljut na privatne televizije regiona koje na istim serijama zaleđuju sliku. Da komšije ne gledaju unaprijed. Na snimanja dolazim premorena.
Grofici do ličky, maska gotovo i nepotrebna, zna reći režiserka naše sapunice. Ipak mladoj šminkarici daje upute o 3 sloja pudera koji je potreban za moje podočnjake. Potpuno se uživjela u ulogu, čujem statistice koje mi stoje iza leđa. Dosta priče, idemo na poziciju, prekida ih mladi pomoćnik snimatelja. Podsjeća me na moju najveću ljubav, na mladića s otoka o kojemu nikada nikome nisam ništa rekla. Tajila sam ga pred svima prijateljima, novinarima, kolegama. Večeras uz 25 godina jednog i 45 godina drugog, priznat ću ga javno. O čemu ona govori? Vrpoljića se moj muž na stolici. Javnosti sam priznala samo glazbenika koji me nakon 4 godine veze ostavio zbog ministrovove kćeri. Sada su oboje u komuni, negdje u Italiji, liječe se od ovisnosti. Možda usput izrađuju ogledala koja po budicima i modnim agencijama skidaju kilograme. I moj muž ne zna za mog otočanina. Nikša, bile su mu 24, a meni 18. Treći oficir na palubi, visok, zgodan. Moja duša pripada moru, Nero, tebi pripada moje srce, rekao mi je noć prije isplovljavanja za Afriku. Ne budi ljubomorna na oluje, pučinu, zalaske sunca, na gruje i murine, na rakove, mreže i busole. Ja znam kada moram doma. Čekaj me i izbriši iz glave to da ćeš biti glumica. Bićeš samo moja žena. Priznao mi je da se katkada ipak boji. Tada bi zapjevušio. Kad Nikša kaže da se boji, on misli ozbiljno. Plakala sam. Noć je bila vedra, zvijezdana. Mjeseca je bilo više nego jedan. Činilo mi se, zaboljelo me, zapeklo u trenutku kad je s plastičnog trubadur gramofona dolazilo u šutnji, u čežnji daljine, u srcu, u dahu, planine. Moj Nikša znao koliko voli Mujevićeve stihove. A ja sam znala da on voli Arsena i mliječnu čokoladu. Večeras će, mili moj muž, nereglovatski, moći zaključiti kamo ja to jedino želim otputovati i što mu njegova privatna glumica želi reći kada zapije u uši tamo da putuje. Nikša se s puta vratio 6 mjeseci poslije, više nije bio treći nego drugi oficir na palubi. Nije mi mogao prostiti što sam upisala glumu. Ubrzo je meni u inat oženio mladu Brazilku i naučio portugalski. Njoj nije branio ples, bikinije, perje, šarenilo, mrežaste čarape i pozornice. Tako mi pričaju domaći. Ljeti uz bevandu i crni rižan. A ja ne dolazim na srpanjsku otočku feštu. Ne stižem u kuću sve dok mi ne jave da su Nikša i obitelj otišli ća. Ne bih mogla podnijeti susret s njim, ne bih mu mogla reći: sve 3 čeri lijepe su na tebe. Znao bi o čemu govorim. Znao bi da bi njegova Nera i svjetla pozornice i slavu zamijenila za njihovo. Naše dijete. Naša Nera Glovacki. Naša slavljenica. Naša glumica. Naša kćerka. Naša autorica teksta. Naša scenografkinja. Naša kostimografkinja. Naša osoba zadužena za šminku i za glazbu. Naša osoba odgovorna za cjelokupnu režiju naše predstave. Još samo 50 sekundi i naša predstava može krenuti. Koliko jedna minuta ima sekundi, Nera? Šutim. Jasno da ne znaš. 60. Ponavlja drugarica učiteljica i izvlači 60 dlaka iz mog pramena. E, mili moj, sad ćeš vidjeti o čemu ja to govorim. Javno, onako kako samo ti voliš. Jedan podatak u leksikonskoj natuknici više. Biće sve dobro, mama. Ne brini. Ne žulja me naš grudnjak. Nimalo me ne žulja, mama.